Draga braćo i sestre, ja vas sve eh, pozdravljam i ovoga puta na našem YouTube kanalu Istraživača Biblije u Hrvatskoj. Pred nama je novi tjedan. Nadam se da ste dobro proveli vikend, da je to bilo u duhovnoj atmosferi, da smo bili u svetinji, jel da, kao duhom začeti, jer svetinja predstavlja upravo to stanje, i da smo se nastavili razvijati dalje u tome stanju naš karakter i mi kao nova stvorenja dakle se usavršavati, usavršavati i tako se pripremati jel' da za e, dakle naš konačni cilj a to je slava, čast i besmrtnost su nasljedstvo s našim gospodinom Isusom Kristom. E, tema koju trenutno proučavamo e, u dakle ovom našem proučavanju Biblije jeste jedini put, ovo je 21. video uradak samo da napomenem kao što možete vidjeti na vašim ekranima, mobitela, tableta, laptopa, kompjutera ili već šta koristite. Dakle, vidimo liniju razdvajanja, znači liniju koja razdvaja tjelesnog od duhovnog čovjeka. I to vidite, točno je ovo središte. To je, dakle, prva zavjesa ili nazivaju, nazivaju se na hebrejskom kaluma kaluma ili prva zavjesa dakle to je linija razdvajanja koja dakle razdvaja tjelesnog od duhovnog čovjeka samo oni koji su prešli ovu zavjesu ili kalumu izvršivši potpuno posvećenje sebe ušavši u zavjetni odnos sa ocem savez žrtve kako je opisan u Psalmu 50. stih, njima je dopušteno znači da e, onda mogu ići dalje. U stvari, dakle napredovati dalje. U stvari e, od tada se takvi smatraju budućim članovima Kristovog tijela i kraljevskog svećenstva. I ako se sjećate, o tome smo već govorili, samo su svećenici koji su znači žrtvovali mogli ući u tabernakul. Znači samo njima je bilo dopušteno ući u tabernakul levitima koji su predstavljali vjernike općenito. Znači one koji nisu potpuno posvećeni njima nije bilo dopušteno da uđu niti čak da pogledaju u tabernakul. Unatoč tome dragi prijatelji, što su većina kršćana koji se, e, dakle, tako izjašnjavaju, deklariraju se kao takvi. E, naučeni da vjeruju e, da su zapravo oni jel, potpuno posvećeni. E, mi zapravo znamo da e, oni samo oni koji su znači prošli sa onu stranu prve zavjese oni su začeti za novu prirodu, duhovnu prirodu, ali naravno ta nova priroda je tek u svom embrionalnom stanju u sadašnje vrijeme, znači Novo stvorenje trenutno posjeduje samo novi um, duh ili volju, a ne i novo tijelo. To vam je poput razdoblja trudnoće u kojem fetus se oblikuje jel, i razvija unutar maternice, tako i novo stvorenje treba biti, dakle, jel, u ovom zemaljskom tijelu, zemaljskoj posudi jel, i razvijeno prije nego što primi svoje novo tijelo i rodi se kao duhovno biće. Onda bi ovu vidite svetinju, taj prvi odjeljak tabernakula koja predstavlja Kristovu školu, u biti smatrali maternicom gdje se mi razvijamo kao novo stvorenje. E, kažem, iako neki smatraju sebe da su nanovorođeni, tako se čak i zovu jel <laughs> ali vidite i sami da zapravo ali tako ne žive i tako dalje i mislim potpuno su promašili smisao i svrhu svega toga jel uopće ne razumiju zapravo ovoga o čemu se tu e, zapravo radi jel e, novi um je jedinstven samo za duhom začeto novo stvorenje znači to nije nešto što se daje svakom deklariranom vjerniku, nego samo onima koji su se potpuno posvetili i iskusili tu promjenu prirode. Stoga su takvi jedini koji stvarno posjeduju sveti duh. Jer novi um, braćo i sestre, jest duh ili volja Božja u nama, sveti duh. I stoga samo takvi mogu primiti stvari božjeg duha koje oni bez toga vjernici ili ne ne mogu niti primiti niti razumjeti Jer ti je to jako lijepo opisano ako me pratite u bibliji u prve korinčanima dva hajde otvorimo prvu korinčanima dva Prva Korinčanima 2 u 11. i 12. redku kaže Jer tko od ljudi zna što je u čovjeku osim čovječega duha koji je u njemu? Sasvim logično. Čovječeg duha, odnosno uma ili volje, jel? Kaže, tako je ono što je Božije. Niko ne zna osim duha Božijega. Vidite. A, a kaže u 12. redku. A mi nismo primili duha ovoga svijeta, ili um, volju, nego duha ili um ili volju koji je od Boga. Da bismo mogli upoznati, ono što nam je od Boga darovano. Ste vidjeli? Onda 16. redak kaže, jer tko je upoznao um gospodinov da bi njega poučio? Ali mi imamo um Kristov ili duh Kristov. I te račun i sestre, tjelesni čovjek, tjelesni čovjek, što uključuje ne samo nevjernike, već i vjernike podjednako. Znači, one koji se nalaze u stanju dvorišta. Znači, oni koji nisu potpuno posvećeni. Oni ne primaju stvari Božih duha ili Boži um. Prema 14. redku ovdje u 1. Korinčanima 2, piše tu da je to za njega ludost, nepojmljivo. Kaže i ne može to upoznati, prihvatiti. Zašto? Kaže jer se to duhovno prosuđuje. Mora se imati Boži um volju. To je to novo stvorenje. Jel? Zašto? Budući da su takvi tjelesno nastrojeni, to je, tojest još uvijek zadržavaju svoju vlastitu volju, svoje vlastite umove i oni vidite ove stvari o kojima mi govorimo ovdje oni ne mogu ovo pojmiti iako oni za sebe opet ponavljam oni kažu za sebe da su oni posvećeni da su oni oni ne kažu posvećeni ne, posvećeni ili duhom nego začiti, nego da su čak duhom da su ponovno rođeni jel a dakle za njih su ove stvari o kojima mi ovdje govorimo ludost a kako nisu za mene i za tebe ove stvari ludost većim se radujemo i razumijemo i prihvaćamo i zato što imamo Boži duh. Jedna od najčešćih pogrešaka koju čine vjernici je ideja, ponavljam opet, ideja da su svi vjernici automatski rođeni od duha i da primaju sveti duh odmah nakon što ispobijede vjeru u Gospodina Isusa Krista. <laughs> Međutim, usporedba svih srodnih biblijskih tekstova na tu temu proturječi ovoj misli. Prema učenjima svetog pisma, sve dok netko ne poduzme taj drugi korak iz dvorišta, znači ne prođe kalumu, prvu zavijesu, ne napravi potpuno posvećenje i dok ne uđe u savez sa ocem, on ostaje tjelesni čovjek, ljudski, zemaljski i kao takav ograničen je na ono što je tjelesni čovjek sposoban prihvatiti i shvatiti. Ponavljam, zato oni ove stvari ne mogu razumjeti iako oni za sebe kažu da su duhom, da su jel na novo kažu, na novo rođeni jel. Jedini način na koji bi netko mogao shvatiti duhovne stvari je da je duhovno nastrojen, da posjeduje um ili duh Boži. A jedini način na koji neko može primiti ovaj um ili duh Boži je ako je doživio promjenu prirode iz one zemaljske ili ljudske prirode u onu duhovnu. Imajte na umu ovo jako važna stvar. Gospodin Bog ne daje svog duha, svetog duha tijelesnom ili zemaljskom čovjeku, ne. To je novo stvorenje, začeto duhom. Jedini način, jedini način na koji se to pismo uči da se može postati to novo stvorenje začeto od duha, embrio, rekli smo, jest potpuno predanje Bogu po Kristu, što se sastoji u sljeđenju učiteljevih stopa potpunom posvećenju sebe i stupanju u zavjetni odnos sa ocem Ite braćo i sestre nikakva količina vjere ili opravdanja ne mijenja ničiju prirodu znate opet ću ovo, ponov... ovo opet ću ovo ponoviti znači nikakva količina vjere ili opravdanja ne mijenja ničiju prirodu ljudska priroda i duhovna priroda odvojene su i različite prirode duhovna podjela koja dijeli tjelesnog čovjeka od duhovnog čovjeka je neraskidiva bez obzira na to koliko vjere netko posjeduje tu ćemo evo stati i nastavit ćemo u narednim danima dalje sa razmatranjem ove kako važne i dakle korisne teme neka gospodin blagoslovi misli koje smo danas razmatrali amen